Dobar dan svima, zahvaljujem se na dolasku na konferenciju za medije stranke Fokus. Pored mene ovdje i naš saborski zastupnik i potpredsjednik kluba, gospodin Damir Bajs. Danas ćemo govoriti o temi neradne nedjelje, ali i inflacije i rasta cijena. Ono što želim naglasiti za početak je da država je inflacijski ekstra profiter na štetu građana. I sada ću na dva primjera objasniti zašto je to tako. Prvi primjer je zakon o neradnoj nedjelji, dakle, koji već do sada se vidi da ima niz negativnih efekata, a ovaj tjedan smo vidjeli još jedan, a to je da se počinju otvarati trgovine zapravo koje u potpunosti zamjenjuju blagajnice sa elektronskom zapravo naplatom artikala. Dakle, sve ide u tom smjeru da kako će taj zakon imati prema idućoj godini sve veći efekt, da će zapravo trgovačka industrija sve više gledati kako da automatizira proces, što upravo ide u onom smjeru u kojem smo mi najavljivali da će taj zakon zapravo biti na štetu onih koje navodno štiti, a ti ljudi će zapravo imati sve manje prilike za raditi u sektoru trgovine ili će ih se više premještati u skladišta i slično. Drugi dio kojeg se želim dotaknuti je dakle ovaj dio inflacije i rasta cijena. Naime, ovih dana je FINA objavila podatke o dobiti poduzeća za 2022. godinu kada smo imali glavninu rasta cijena. Analitičar Ivica Brkljača je jučer objavio jednu kvalitetnu analizu iz koje se zapravo vidi da se glavnina rasta cijena pretočila u dobit državnih poduzeća i poduzeća u mješovitom vlasništvu, dakle djelomično državno, djelomično privatno, poput INE, Podravke i slično. Pa bih samo tu izdvojio nekoliko pokazatelja. Dakle, u 2022. godini, odnosno 2021. konsolidirana neto dobit poduzeća u privatnom vlasništvu je pala za 1,6%. Istodobno, dobit poduzeća u državnom vlasništvu je porasla za 13,2%, a dobit poduzeća u mješovitom vlasništvu je porasla za čak 94,6%. Treba naglasiti da što se tiče rasta samih prihoda, da su prihodi poduzeća u državnom i mješovitom vlasništvu rasli za 35,3% i 31,4%, a prihod poduzeća u privatnom vlasništvu je rastao za manjih 26,7%. Isto tako treba naglasiti da je privatni sektor bio taj koji je zapošljavao. Dakle, rastao je broj zaposlenih u privatnim poduzećima za 5,4%, a i plaće su rasle za 10,2%. Dakle, kad podvučemo crtu, sada je jasno da je zapravo privatni sektor bio taj koji je zapošljavao, dizao plaće, a dobit je padala, dok je javni sektor, dakle državna poduzeća, bio taj koji je zapravo pobrao vrhnje i imao zapravo eksploziju rasta dobiti. Pa čak i ako se dotaknemo trgovačkih marži, neto profitne marže u tom sektoru su prošle godine rasle za samo 3,9%, što je zapravo manje od inflacije koju smo svjedočili iduće godine. Dakle, imamo jasne pokazatelje da je zapravo država taj inflacijski ekstra profiter koji radi na štetu građana i to vidimo između ostalog i po pokazateljima kad usporedimo našu inflaciju usporedbi sa eurozonom, gdje je naša inflacija značajno veća nego u eurozoni.